Ćao ekipa, mi smo Step i evo na ovaj jedan sučan dan smo radosni podijeliti ovaj video s vama. I baš kad pričamo od radosti, nas danas zanima šta mladi misle o radosti. Tako ajmo idući vidjeti šta misle oni. Ajmo. Jeste li danas sretni i zašto? Danas? pa jesam, sretan sam, ne znam zašto. Lijep je dan, sve je okej, dobro sam spavao, lijepo sam jeo. Na poslu bilo okej. Ništa ono sad sretno da se dogodilo neki sretni događaj, ali ono je kao lijepo je. Pa danas sam sretan zato što je ovako lijepo vrijeme. Sunčano je, dugo nije bilo ovako lijepo vrijeme i dobro je. Danas da. Da, ja isto. Pa lijep je dan. Ovaj, prošli su ispiti pa to je jedino zato. Sam tako da je dobro. Jel možemo biti nesretni i radosni isto vremena? Mislim, neki ljudi su sretni, ono, bez obzira na okolnosti, što se događa. Događaju im se loše stvari, ali ti možeš držati u sebi nekakvu mali otočić koji je nedodirljiv i sretan si, ono. Možeš biti radostan zbog nekog drugog isto. Nekom drugom se nešto dobro dogodi, a ti si nesretan, ali si iskreno radostan, tako da mislim da možeš. Pa ako neko voli biti nesretan, i ako voli biti nesretan, onda je radostan zbog toga. To je jedini logično, ono, ne ja drugo. Ja mislim, ako si radostan, onda ne možeš biti nesretan, ali možeš biti radostan i onda u kratko vremena postati nesretan. Ali u isto vrijeme, mislim da ne. Mislim, ja nikad nisam bio nesretan i radostan u isto vrijeme. To su ono suprotni osjećaj. Je, valjda. Može ti biti kao ne loš dan pa si nesretan, ali u stvari si radostan. Samo te taj dan loš. Što je vaš osobni izvor radosti? Kad sam s prijateljima. Isto. Tada ovaj, zaboravim sam na probleme. Nema drugog. Da. Kada nešto isplaniram u glavi da ću napraviti i onda to napravim, to mi najviše sreće donosi. I naravno, isto tako da su ljudi oko mene sretni i da su dobro. Radostan sam jer imam dobre prijatelje, dobru obitelj, dobar život. Ugodan u Zagrebu i neki ljudi na svijetu gladuju, neki ratuju, a mi smo tu, ono, ugodno nam je. Moramo biti zahvalni za to. Je li moguće naći neku istinsku trajnu radost u ovom svijetu gdje se gleda trajna? Pa kako za koga? Pa svako ima drugčije. Ovaj. Meni je, na primjer, da imam svoju obitelj i da ću tatka spojim svoju obitelj, da ću onda biti radostna za uvijek. Isto, mislim da. A kad se neko nađe friendova za cijeli život, onda si cijeli život sretni s njim. To je radostan. Bitno ovisi što nekog čini radosnim. Ako nekog čini radosnim, ne znam, ljubav, i ako je zaljubljen, zašto ne bi bio radostan sve dok traje ta ljubav? Ovisi osobi. Ne razumijem zašto bi istinska sreća trebala biti vječna. To mi je zbunjujuće kao jer može istinska sreća isti imati rok trajanja. Tako da, mislim da može se postići istinska sreća. Da. I pitanje je da li se ima rok trajanja u današnjem svijetu, to isto. Ovo je pre duboko pitanje za odgovoriti tako na prepad, tako da ne znam, eto. Ok, super, vidjeli smo šta mladi misle o radosti. Šta vi mislite o radosti, to nas isto zanima. Ako imate još neki dobri pitanja, pošaljite nam, čuvajte se, ne dajte se i vidimo se u idućem videu. Ciao!